o svih 6 izvješća za raspravu imamo prijavljenog vijećnika, gospodin Mladen Rugina. Rekli ste da je ravnatelj ovdje, ja ga ne vidim. Predsjedniče? Pozvani su svi, da. Aha, dobro. Pozvani su svi, sad tako došao. Prvo, žao mi je da je ovo 10. točka dnevnog reda. Ima težinu pola milijarde kuna i to je ogromna stvar. Stalno radite iste stvari, ono što je bitno stavlja se kad već ljudima fali pažnje, kad novinari odlaze, tako da prođe na neki način u što moguće glasnijoj tišini, tako bi se izrazili. Došelje i ovoga, gospodin ravnatelj, pozdravljeni. Dostavljeno nam je financijsko izvješće Opće bolnice Varaždin. Potpisano je od strane ravnatelja gospodina Kudelića. Neko bi možda pomislio, s obzirom da ga često spominjem, da imam nekakve osobne probleme s tim. Stvarno nemam nikakve. Čovjeka evo prvi put vidim, tu sad, znači osobno se ne znamo, ali imam protiv ovog izvješća i ovdje sudim po rezultatima rada, a oni su grozni. Financijski zastrašujući i k tome potvrđuju nepravilnosti o kojima smo pričali na prošlim sjednicama i po kojima smo postupali. Djeluje mi smiješan pokušaj kamuflaže manjka. Kao i obično fokusirali ste se na fasade, već 3 godine to slušamo, i sad ste u izvješću naveli da zbog vremenskog raskoraka manjak od 25 milijuna kuna je na njima, a sve drugo je potisnuto. Manjak u 2018. je 61,5 milijun kuna. Pa taman i da se opravda fasadama, ostaje nam još 36 milijuna kuna manjka. Skrećem pažnju svima na podatak da je ministarstvo uskratilo 14,5 milijuna kuna radi famoznih friziranih računa, iz čega će još svašta izaći. Znači, to je bitno. I to potvrđuje da je naša bolnica, nažalost, jedna kaljuža i trenutno je na sramotu županije. Meni je jako žao zbog toga jer znam da ima tu unutra puno kvalitetnih ljudi i moramo raditi na neki način da to promijenimo. Sad kudim Kudelića, ali moram ga i pohvaliti po onome što sam čuo od svojih kolega. Zbilja renomirate kao jedan odličan neurokirurg. Posvećeni ste svome poslu u ordinaciji, u kirurškoj sali. Čujem da ste i viši predavač na Sveučilištu Sjever. Sad se nadam da ne predajete menadžment, jer to vam nikak ne ide. Dajte ovoga, gospodin župan, dajte spasite u biti čovjeka, dajte, rekli je Sabati na početku ove sjednice da nam fali doktora, pa nek doktori rade svoj posao, a menadžeri nek rade svoj. Imamo sveučilište organizacije informatike. Ako izvozimo stručnjake po svijetu, pa dajte zaustavite jednoga tu, nek sredite stvari. Ukupan manjak bolnice je 187 milijuna kuna. Namjerno to tako sporo izgovaram da vam uđe u uho. Proračun županije je 200 milijuna kuna. Znači to je to. Tu negdje se mi vrtimo. Ukupan manjak jedne ustanove. Imamo hrpu sudskih sporova, kaznenih postupaka, neprovođenje javne nabave, žalbe na javnu nabavu, 100 stvari. Čujem sad da imamo i prijedlog za ovrhom, pa možemo i bolnicu ovršiti, možemo i deložirati bolnicu. Ne? I jedna zanimljivost navedena u izvješću,
Kad imamo tako ogromni manjak od skoro 200 milijuna kuna, pa onda nije niti problem platiti novčanu kaznu jer ne zapošljavamo osobe s invaliditetom prema kvoti koju bi trebali. To je 367 tisuća kuna. Pa valjda je bilo očekivano od jedne ustanove kao što je bolnica, da ona prva svojim primjerom ukaže na inkluzivnost, kako bi to trebalo raditi. Sada vam ne pričam posebno, ali odnosi unutar bolnice su katastrofa. Ljudi masovno žele pobjeći van, vi nekakve mjere provodite, to je poticajno, ali stvorila se jedna negativna atmosfera i još dalje doprinosite tome. Evo, konkretan primjer, imam jedan čovjek, otkazni rok, hoće pobjeći van, vi idete skroz skok je ovoga god zakonskih, znači maksimalno. Vrijeme vam isteklo. Dobro. Hvala lijepo. Pozivam da svojim neprihvaćanjem pokažete da se ne slažete sa ovakvim upravljanjem, jer u biti suučesni ste u tome svemu. Hvala lijepo. Sljedeći za raspravu je prijavljen general Željko Dvekar. Poštovani predsjedniče, župane, dožupane, kolegice i kolege. Naime, evo samo kratko da kažem da klub vijećnika HDZ-a i HSLS-a neće podržati ovo izvješće. A kolega Rugina, ukrali ste mi raspravu. Ja ne znam, ne sjećam se da ste bili s nama na klubu vijećnika, ali vidim da ste definitivno iznijeli upravo ono što je bolno i ono što nas smeta. Eto, hvala. Dobro.